Zahvaljujući kolegici Janji Maras, koordinatorici projekta Upoznajemo druge i njezinu predanom radu na svim segmentima planiranja našega puta, u Kopenhagen smo krenule potpuno sigurne u besprijekornu organizaciju svih pojedinosti vezanih za putovanje, smještaj i dogovore s našom knjižnicom domaćinom. U avionu smo ujedno posljednji put imale zaštitne maske za lice, jer su u Danskoj, zahvaljujući visokoj procijepljenosti, upravo bile ukinute sve protuepidemijske restrikcije. Programom je prvi dan bio predviđen samo za putovanje, pa smo se odmah nakon smještaja zaputile u obilazak grada. Već na prvi pogled posve je jasno zašto se Kopenhagen smatra najprikladnijim gradom za bicikle na svijetu. Broj bicikala odavno je premašio broj automobila, a približno polovina stanovnika njime ide na posao. Naše pak prvo vozilo za upoznavanje Kopenhagena bio je brod, kojim smo krenule iz najstarije kopenhaške luke, koja je i riva, i kanal, i zabavna četvrt. Tijekom jednosatne ture vidjele smo brojne znamenitosti, među kojima i impresivnu zgradu Danske kraljevske knjižnice nazvanu Crni dijamant. Brodom smo prošle i pokraj zgrade opere, pokraj kuća na vodi, ali i modernih višestambenih zdanja, dok se iz daljine mogao nazrijeti i jedan od najprepoznatljivijih simbola Kopenhagena, mala sirena, do koje ćemo izbliza dospjeti tek za 2 dana, kasno navečer. Nakon pogleda s vode, grad smo razgledavale iz zraka, s tornja kraljevske palače Kristijansborg, u kojoj je sjedište Danskog parlamenta, Danskog ureda premijera i Vrhovnog suda Danske. Večer smo provele u Tivoliju, bajkovitom zabavnom parku, koji je svojevrsni botanički vrt s restoranima, predstavama za najmlađe i brojnim adrenalinskim atrakcijama za najhrabrije. Sutradan ujutro započeo je naš prvi radni dan u knjižnici Norbro, gdje su nas srdačno dočekali naši domaćini Vibeke Wendelin i Ulf Holm Larsens, a na kavi i doručku pridružili su nam se i drugi kolege iz jutarnje smjene. U tijeku je upravo bila aktivnost namijenjena poticanju jezičnog razvoja pomoću rimovanih riječi, koju je kolegica Pia Olson održavala s mališanima iz dječjeg vrtića. Knjižnica Norbro smještena je u novo uređenu prostoru bivšeg spremišta tramvaja, a dio je cjeline koju u istoj zgradi čine i kulturni centar, raznovrsni sportski tereni te kafić u kojem se zapošljavaju imigranti i gdje se 2 puta tjedno održava kvartovska večera. Osim odjela za odrasle i studijskog prostora, u knjižnici je i prostran odjel za djecu s maštovito osmišljenim policama koje jednostavno zovu na penjanje i istraživanje, dok su mališanima namijenjena majušna vrata kroz koja oni prolaze do prostora opremljenoga za najmlađe. Svoja iskustva u radu na odjelu za djecu prenijela nam je knjižničarka Trine Linge Bergdal. U cijeloj ovoj knjižnici samo su 2 osobe zaposlene na puno radno vrijeme, dok su ostali na pola radnog vremena. Među njima ima umirovljenika i zaposlenika na neki oblik ugovora ili su volonteri. Rezultat je to temeljite automatizacije poslovanja, pri čemu članovi sami posuđuju i vraćaju knjige, sami s polica preuzimaju svoje rezervacije, a sve informacije mogu dobiti pomoću knjižnične aplikacije ili na zato namijenjenom uređaju na danskom i na engleskom jeziku. Samo 3 sata tijekom radnog dana korisnici mogu neposredno kontaktirati s knjižničarom, doći u knjižnicu kako bi se osobno učlanili ako to ne žele učiniti online, odnosno mogu ući i bez univerzalnog danskog dokumenta, žute kartice, čije je očitavanje inače nužno da bi se vrata knjižnice otvorila. Nabava i obrada građe u kopenhaškoj mreži narodnih knjižnica potpuno su centralizirane, pri čemu jedinice građe ne pripadaju fondu pojedinih knjižnica, nego čitavoj mreži, pa članovi sami odabiru na kojoj će lokaciji preuzeti koji rezervirani naslov i gdje će ga vratiti. Uređaj za povrat razvrstat će građu prema složenom algoritmu,
Detektirajući je li taj naslov rezerviran za preuzimanje na nekoj drugoj lokaciji, postoji li već dovoljan broj primjeraka istog naslova u toj knjižnici, ima li na polici na kojoj bi trebao stajati dovoljno mjesta za njega i slično. Ne posudi li se neki primjerak 2 godine, on se odmah otpisuje, a ako nije potreban ni u jednoj drugoj knjižnici, nudi se korisnicima za kupnju po simboličnoj cijeni. Programske aktivnosti u knjižnici Norbro ponajprije su usmjerene na jačanje multikulturalnosti, multijezičnosti i integracije u društvo, o čemu smo najviše saznali iz razgovora sa socijalnim radnikom Deleirom Salihom, među korisnicima u potrebi poznatog kao onaj koji pomaže ljudima. Deleir okuplja mrežu volontera za vođenje brojnih jezičnih klubova, koncipiranih kao opušteni razgovori kojima je svrha razmjena znanja i iskustava te upoznavanje ljudi iz različitih kultura i dijelova svijeta. Njima se među ostalim osigurava i to da knjižnica nije prazna tijekom brojnih sati samoposluživanja. O jednome od njih, danskome jezičnom klubu, imali smo prigode čuti iz prve ruke, od gospođe Benedikte, volonterke koja ga vodi i u suradnji s kojom je pokrenut prvi knjižnični jezični klub, još 2009. godine. Također, u knjižnici Norbro moguće je svaki prvi četvrtak u mjesecu dobiti besplatnu, anonimnu pravnu pomoć odvjetnika. U knjižnici je nekoliko polica s literaturom na stranim jezicima, među kojima i na hrvatskome, pri čemu je ta građa označena jednakom žutom naljepnicom duž hrbta. Osim knjiga za odrasle, na hrvatskom se može naći i nekoliko slikovnica. Četvrt Norbro multikulturni je dio Kopenhagena već desetljećima. Preko puta knjižnice spomenik je na kojem se na više jezika i pisama poručuje "Hoćemo živjeti zajedno", dok se na njegovu vrhu crveni srce načinjeno od pušaka i pištolja. U neposrednoj blizini knjižnice prostire se Superkilen, park osmišljen za druženje izbjeglica, imigranata i lokalnog stanovništva. Veliki kompleks stambenih jedinica izgrađen je za besplatan ili povoljan najam imigrantima i socijalno ranjivim skupinama. Naši domaćini, Vibeke i Ulf, odveli su nas u jedan takav dio Norbra, gdje smo se susreli s knjižničnom suradnicom, aktivisticom Stine Josefine Dige, ujedno i autoricom slikovnice Nađi u Norbru. Stine okuplja volontere s kojima provodi projekt prikupljanja, dostave i čitanja knjiga djeci u obiteljima u riziku. S knjižničnom suradnicom Katrine Sanaker susreli smo se u obližnjem dnevnom prihvatilištu za migrante koji nemaju danske dokumente, a gdje se oni mogu odmoriti, okupati, poslužiti računalom, napuniti mobitel, dobiti informacije o pravima i obvezama u Danskoj i sl. O multikulturalnosti i multijezičnosti zajednice u Norbru kao načinima njezina svakodnevnog života posvjedočilo nam je i otvorenje izložbe fotografija lica lokalnih stanovnika autorice Shazije Khan, održano u petak poslijepodne. Pritom su se crvenim trgom ispred knjižnice orile hrvatske riječi uz dobro poznatu glazbu. S Vibeke i Ulfom prošetali smo se i do susjedne četvrti, Nordvesta, gdje smo obišli moderno zdanje iz 2011. godine, pod čijim se krovom nalazi knjižnica s impresivnim odjelom za djecu, potom kulturni centar, prostori za kreativne radionice, služba za građane gdje se mogu dobiti različiti osobni dokumenti, te kafić s terasom. Posjetili smo i središnju Kopenhašku narodnu knjižnicu, gdje nas je posebno privukao dječji odjel na kojem se i Ulf poigrao napisavši na svoj način naša imena. U toj smo se knjižnici osobito dojmljivo upoznali s ključnom riječi automatizacije poslovanja, algoritmom. Kombinirajući brojne uvjete, nekoliko ovakvih uređaja precizno razvrstavaju vraćenu građu
umećući je u brojna posložena pokretna kolica, pri čemu će mnogo primjeraka automatski završiti u takozvanom hotelu u kojem samo uređaj zna gdje je što smješteno. S Kopenhagenom smo se rastale u suzama, ali u Zagreb smo se vratile širokih osmijeha, prepune dojmova i novih profesionalnih i privatnih iskustava.